Što mislite o njemu kao političaru? O gospodinu Pupovcu? Da. Pa gospodin Pupovac je jedan od možda najdugovječnijih političara u suvremenoj Hrvatskoj. Predstavnik je srpske manjine putem SDSS-a, dakle stranke. Prema tome on vrlo, po meni, konzistentno artikulira interese srpske manjine u Hrvatskoj. Ono što je dobro, da smo nakon 2000-ih, kada je Hrvatska demokratska zajednica također i u to doba išla u suradnju sa strankama kojima pripadaju manjinski zastupnici, 2016. ponovili tu uključivu političku konstelaciju i mislim da je to dobro. Mislim da Hrvatska kao zemlja koja je riješila sve svoje nacionalne zadaće i kao društvo ima snage integrirati svoje manjine, pa i u dio parlamentarne većine. Jeste li dobro surađivali s njima? Pa ja sam surađivao sa svim partnerima u vladi. Nikako mi ništa ne želite reći. Sa svim partnerima u vladi. Što tako izbjegavate odgovor na to pitanje? Ne, ništa ne izbjegavam, dapače. Mi smo imali vrlo otvoren dijalog, nastavili smo riješiti brojna otvorena pitanja koja su bila. Ja mislim da smo i sa mjerama koje vlada poduzimala i sa određenim, možemo reći, i simboličkim aktivnostima pomogli da oblimo uglove u hrvatskom društvu, pa ću evo nešto i reći i ovim recentnim grafitima i ovome ispadu koji su imali navijači. To sam vas htio pitati, da.